Kids Music Guest. Dobar dan, Steve, evo, pozdrav tebi i svim slušateljima Radio Pirinić. Jao, pa to mi je jako drago. Stvarno si zadaću napravio čoveče. Stvarno si potkovan. Evo, ovo si tak lijepo najavio da si ga oduševio. Dobar dan tebi i hvala ti na pozivu i pozdrav svima koji nas slušaju. Steve's Music Guest. Volimo Steve-a. Steve, I love you. Dobar dan tebi, Stevie, dobar dan svima koji nas slušaju. Pozdrav svim slušateljima i tebi, prijatelju moj. Pozdrav Stevie, evo, pozdrav iz Rijeke. Dobro večer, Stevie, lijepi pozdrav tebi i svim slušateljima radija. Dobar dan, lijep pozdrav Stevie, tebi kao i svim slušateljima radija Kvirina. Dobar dan, bolje te naši, pozdrav tebi i svim tvojim slušateljima. Dugo i nikome već ne pričamo muzici, toliko samo tvojim slušateljima da ih obavijestimo, znaju oni koga imaju tamo na radiju. E, jako mi je drago što žurim, jer jako ste mi drag sugovornik i na vašem radiju mi je uvijek drago razgovarat. Dobar dan, Stiv, pozdrav i svim slušateljima županijskog radija Kvirinus. Hvala lijepo i meni je čast gostovati na vašem radiju. Pozdravljam tebe, Stiv. Mene začudilo kad ste me nazvali Stiv. Hvala ti najviše na cijeloj priči, hvala ti na vremenu. Pa meni se čini to da je prošlo u tipu. Stiv's Music Guest. Si mi širom bela vrata da ti dojdem na kvarne. Kupil si mi veru belog zlata i ružmarin sa sobom sve. Peljačeš me do materina praga, tu ću valik samo za tebi. Zbogom strene ognji se luštraju, stari bakar vapalu se je spil. Kraljevica je čvrsto zaspala, a vapo zuba teda zazvala. Hati dela naša lipa pučka, tu ću valik samo tvoja bi. Prošeći se zmanu kako krenuti u razgovor, to puno govori o nastavku i gdje će to sve završiti. Čuli ste koga ćemo danas imati u studiju i imamo u studiju. I ja sam tak razmišljao, hoćemo ovako, li la, međutim ona je Lela, Lela Kaplovic, hello. Hello. Dobar dan, Steve, i dobar dan i lijepi pozdrav svim slušateljima Kvirinus Radija. Hvala lijepo na pozivu. Jako mi je lijepo biti ovdje s vama opet nakon, ako smo dobro zaključili, nakon 3 godine. Vrijeme leti. U zadnjih godinu dana ja sam obično ovdje i doma, pa sam imao priliku te vidjeti 2 puta. Jednom u Sisku, jednom u Zagrebu. Gdje te ljudi sve vide? Pa mogu me vidjeti najčešće baš na tim mjestima, znači Sisak, Zagreb ili Rijeka, ili Lovran, evo recimo. To su 4 grada gdje sam češće viđena nego u ostalim dijelovima Hrvatske. Mi ćemo danas predstaviti jedno malo remek dijelo. I wow, hvala. Obično volim kada mi glazbenici dođu s nečim posebnim iz svijeta glazbe, najave mi nešto što još nigdje nije rečeno, a ja ću ti reći da si ti obećala doći 17. do Siska, da ćeš doći do Kvirinus Radija i da ćeš tek onda donijeti CD. Međutoa, Menard mi je poslao CD, tako da sam, hvala Bogu, imao priliku nekoliko puta preslušati ovaj, kako rekoh, masterpiece. I imat ćemo zaista ugodan razgovor i o svemu popričati. Pustio sam malo da ide pjesma Prošeći se zmanu po kvarneru, ili kak se to već kaže. Budući slušatelji jako traže inače tu izvornu verziju, pa smo s njom krenuli i mi, i ona i otvara album. I ajmo za početak reći otkud izbor pjesama, je li to rađeno
vidi se o čemu pjesme govore, je li to rađeno relativno brzo ili ste zaista dugo, pretpostavljam da je ovo drugo obzirom na knjižicu. Tako je, dakle sama izrada albuma, mislim snimanje i mastering, to je vrlo brzo bilo gotovo, međutim idejno stvaranje ovog albuma je trajalo pa preko godinu dana. I baš je moja želja bila ogromna da nekako tom kraju u kojem se osjećam kao doma, to je moj drugi dom, da odam počast na taj način na koji ja najbolje to i radim, kroz pjesmu. I izbor pjesama nije bio lagan, ima toliko prekrasnih pjesama koje govore i opjevavaju Kvarner i te prekrasne gradove koji se tamo nalaze, tako da imala sam jako težak posao odabrati onu pjesmu koja je zavibrirala malo jače nego ove druge. A izbor je isto tako nekako presjek svih tih lijepih melodija koje su se javljale u tom kraju od nekakvih 60-ih godina pa sve na ovamo. Znači od onih starih, nekih pomalo i zaboravljenih pjesama do nekih ovako poznatih, recimo kao što je ova koju slušamo sad u podlozi, to je pjesma Mirjane Bobuš koja mi se javila mailom prije evo dva dana jer sam njoj isto poslala CD i ona je oduševljena, rekla je joj zaplesala bih uz ovu vašu verziju moje pjesme, tako da je izrazitno sretna i moja sreća je time veća. Kako ne, ovako, što bih ja svega lijepog mogao govoriti. Zapravo ti ćeš nam sada reći što je sve gore, prije svega, a onda ću komentirati. Pa može, ja bih možda prije svega predstavila moj dragi Le Cap Quartet, jer nekako smo pali u zaborav nakon našeg albuma Prvijenca, koji je snimljen davne, 2010. godine. Tako da je ovo sad prvi naš uradak nakon toga. Razlozi su mnogobrojni, naša preseljenje u Zagreb i tako nismo baš puno radili, ali ovo je baš bio perfektan moment da se opet ujedinimo i da napravimo ovaj naš omaž Kvarneru. Dakle, tu su Tonči Grabužić na bubnjevima, Damjan Grbac na kontrabasu i Joe Kaplović na klaviru. Imamo i mnogobrojne goste i to vrlo zanimljive, naš dugogodišnji suradnik na trubi iz Pule, Branko Sterpin, a imamo i dva vokalista, to je Mario Lipovšek Batifjaka i Dražen Turi naša Jeta, koji su obogatili ovaj album. To ću kasnije spomenuti u kojim se pjesmama radi. I izuzetno mi je drago da je na ovom albumu dao svoj pečat i glumac Božidar Smiljanić. Naime, to je jedan od meni dražih glasova na hrvatskoj glumačkoj sceni. Ako ne znate možda imenom o kome je riječ, to vam je Papa Štrumf iz svih onih starih serija i u ovim novim filmovima. I on je puno toga sinkronizirao, puno crtića, puno dokumentarnih emisija i ja sam se zaljubila u njegov glas i imam sreće da sam upoznala njegovu suprugu preko koje sam onda došla do njega i on mi je snimio tu jednu prekrasnu pjesmu pod nazivom Kvarnerska rapsodija, kako je i naziv samom albumu. Tako evo, imamo od starih pjesama do novih hitova, pa ja ih mogu i nabrojiti, evo, znači, ispod slušamo Jedna noć u Kostreni, zatim ide Valcer u Kostreni, Riječko večer, pjesma Rijeci, joj svaka pjesma zapravo priča svoju priču, mogli bi o svakoj pjesmi pričati jedno pola sata. Da, nisam mislio naravno zaboraviti Kvartet. Sada ćemo malo slušati, ja sam namjestio upravo suradnju sa Šajetom. Tu ću zapravo te pitati dvije stvari prije nego što čujemo pjesmu. Čini mi se da u toj pjesmi je i Joe dosta došao do izražaja i jel može on to mirno odsvirati? Pošto je ritam prilično živahan. Vidio sam ga u nekim trenucima čak da pače usporedivši sa Jerryjem Leeom Lewisom, kako ide. Da, jako se on voli blues i voli taj pristup klaviru, a isto tako svirao i orgulje, znači overdubbing je napravio sa orguljama, tako da se baš tu se onako ispuhao kako treba. Je, znači, dobro. A na kraju pjesme ćemo čuti jedan krasan, dok ti pjevaš Šajetin monolog, je li to bilo u aranžmanu ili je to on spontano tako napravio? Ne, to je zapravo, htjeli smo nešto slično napraviti, ovo je prvi take, znači ovo je prvi take, kako sam ja tako improvizirala, tako je on brbljao ispod i to je ispalo super. Snimili smo još jedan nakon toga, ali ovaj prvi je ostao. Jer je znači bio. To je prvi taj. Da, da, to je taj. Idemo ga čuti. Ja sam uživao, vjerujem da ćete i vi, dragi slušatelji.
onih ljeta, onih dana. Bezbrižna smo djeca bili, starog sunčanog lovrana. Tu me moja nona stara vadila kako se plava. Tu sam prvi put u tami ljubio dva oka plava. Lovran, lovran, gradić mali, u njemu nam niš ne fali. More, kamen i sirene, vino, ribe, život žene. Jerry, no, it's Joe. Danas kad je kosa sjeda i kad više nema žara, na kraj mula sjedim ja i moja dobra Pepina stara. Gledamo mi mladost ovu kako žarko grli ljubi. Sjećamo se kad smo mladi, srca jedno drugom dali. Loran, loran, gradić mali, u njemu nam niš ne fali. More, kamen i sirene, vino, ribe, život žene. Loran, loran, gradić mali, ne fali. More, kamen i sirene, vino, ribe, život žene. Lovran, lovran, gradić mali, u njemu nam niš ne fali. Sveta, kjoni, lovranski pamos, lovranske čreštje. Dva lovrane, gdje čest, scena, kjo, limena, glazba. Ono, lovran, tamo, mislim, ako si iz lovrana, onda si lako s pedigreom. To je to, uglavnom. I najveći ljudi na našem zavičaju, to su lovranci. Šajeta. Šajeta. Još ćemo samo kratko o ovoj pjesmici što smo slušali. Je li ti bilo teško govoriti o lijepim ženama? Jeste to i razmišljali prilagoditi za tebe o lijepim muškarcima? Pa upravo zato je on Šajeta je preuzeo glavni vokal ovdje u ovoj pjesmi, a ja mu samo kao onako malo potpomažem na tom refrenu. Lijepe su i žene, lijepe su i muškarci u Lovranu, a meni je Lovran stvarno prirastao srcu, tako da sam ovu pjesmu zaista htjela i željela uvrstiti na ovaj album i zahvaljujem se Dušku Jeličiću Duletu što je napisao ovu krasnu pjesmu, jer nema baš tako puno pjesama koje pjevaju o Lovranu. Je li ti bilo problematično ove neke izraze govoriti na sa onim kjer, ili si već uvukla to u sebi? Meni je to već u uhu dost dugo, ali nisam se nešto pretjerano trudila da to zazvuči tako. Jednostavno, naprošeći se zmanom po kvarneru jedino je malo dijalektalno, a ovo ostalo je sve na književnom zapravo.
A pjesmica koja kaže Serenada opati je u zaista zanimljivom aranžmanu. Da, evo, to je baš zanimljivo, jer to je meni sinula ideja, znači, kako taj tekst, ja uvijek volim spojiti se sa tekstom prije nego što razmislim o samom aranžmanu, pa znači, taj meni tekst onako kao jedna uspavanka. I takav sam i osjećaj željela i prenijeti s tim aranžmanom, kao uspavanka, znači, toj Opatiji bajnoj, znači toj prekrasnoj ljepotici na moru koja polako usniva. Nisam pročitao knjižicu, vidio sam na koji način je napravljena i jako mi se dopada. Neki gledaju na glazbenu industriju kao propalu pa ne izdaju albume, a naročito se većina ne trudi napraviti ovo što ste vi učinili, a ima i dalje puno audiofila koji se vesele takvim stvarima. Tu se može pronaći puno zanimljivih podataka, ali i zašto nisam pročitao? Zato što sam htio od tebe čuti. Dvije pjesme ne znam od prije s ovog albuma. I mogu pogađati koje? Pucaj. Serenada Kvarneru? Ne. Oho. Pjesma Rijeci? Ne. Oh, onda odustajem. Dakle, Kvarnerska rapsodija kao posljednja, nisam to čuo prije. I ova je sad zanimljiva i tu je moje pitanje. Vrbniče nad morem. Je li riječ o narodnoj pjesmi ili autorskoj? Narodna pjesma. Zvuči mi tako, narodna. Ne znam kako ste učinili aranžman, no po tekstu čak bih, nadam se da neću Kvarnera ne uvrijediti, malo usporedio s makedonskom jednom pjesmicom, baš zbog onih gora i planina relativno pjesma. Ima malo, da, čak dok smo mi snimali, dok smo probavali zapravo tu pjesmu, moj bubnjar Ponči je pitao, ma jesi ti sigurna da to tako ide? Ja sam rekla, ej, imam note koje je zapisao Ivan Matetić Ronjgov, znači jedan od najuspješnijih skladatelja i aranžera toga kraja, koji je zaista puno dao upravo očuvanju te tradicije i baštine glazbene tog kraja. Znači on je zapisao sve te narodne pjesme, sve, mislim veliki dio, većinu njih, i ja sam evo imala sreće zapravo raditi ovo ljeto u Vrbniku sa mladim pjevačima i oni su mi otpjevali tu pjesmu i prekrasno mi je zvučala i odlučila sam je uvrstiti definitivno na album, jer i Vrbnik mi je prekrasan i volim jako tamo otići i evo svake godine odlazimo tamo, držimo radionice i nadam se da će se ta tradicija i nastaviti. Da, i te pjesme svakako treba, ako već nema nekog izvornog zapisa, svakako ih treba tonski zabilježiti. Spomenula si gospodina Smiljanića, no nisi rekla da, ako sam ja dobro primijetio, on je isključivi govornik, nema tebe. Tako je, znači ovo je pjesma koja nije nastala kao pjesma s melodijom, to je pjesma nastala iz pera moga dragog prijatelja, pjesnika Rikarda Staraja iz Mošćeničke Drage, koje pozdravljam ako slučajno sluša. Ako ne, slušat će. Dakle, pozdravljam ga za ovu zapravo inspiraciju, jer je ta pjesma mene inspirirala za sam naslov albuma, Kvarnerska rapsodija, i jako sam sretna što smo ju uvrstili baš u takvom obliku. Znači, glumac Božidar Smiljanić je izrecitirao taj tekst na svoj jedan osebujan način, a bend je onda uživo, znači, snimio podlogu da dočara što sve, o čemu govori ta pjesma. I evo, ja mislim da je onako baš lijepo uspjelo. Lovran je bio u one take, kak se kaže, a koja je od pjesama imala najviše take-ova? Koja je bila najzahtjevnija? Što sad baš moram. Evo, koristim priliku i pozdravljam tonskog našeg realizatora u studiju GIS u Kastvu, Zeca, koji je snimao i jako vrlo strpljivo je radio s nama, pogotovo sa mnom, i to pogotovo na pjesmi pjesma Rijeci, to je pjesma koja je izišla iz pera Ljube Kuntarića, koji je napisao tu pjesmu zapravo za jedan musical Karolina Riječka. I evo, žao mi je, čula sam tek kasnije da zapravo ova Severinina verzija i u kojoj je ona bila dolje u HNK u Rijeci nije uopće koristila te pjesme originalne, što je jako velika šteta jer su prekrasne te pjesme. Ovu pjesmu izvodila Radojka Šverko,
i to je ona izvela na jedinstven način i to je neponovljivo. Znači, ja sam se zaista dobro pomučila da to zvuči barem, ajde, do koljena da bude njenoj verziji. Usporedivši vaš album Prvijenac, to lijepo, više ne moramo s nekim drugim uspoređivati, nego opet s vama. Prvi album Le Cap Quarteta, Love Me or Leave Me, ako se dobro sjećam. Tako je, da. I ovaj tu, čini mi se da je prvi album napravljen za baš isključivo ljubitelje džeza. I to ljubitelji džeza i oni koji vole poslušati džez mogu slušati u jednoj džezi atmosferi. Da. Dok ovaj album mi se čini da se može slušati ujutro, popodne, na večer i da ga može slušati šira publika, ostali ste dosljedni sebi, svom ritmu, a opet je riječ o klasicima. Kako si ti i kako su dečki zadovoljni konačnim proizvodom? Mi smo zapravo izuzetno zadovoljni samim time kako je to sve teklo. Kažem, snimanje su stvarno, ono, u dva dana smo snimili zapravo cijeli album sa gostima i onda je bilo samo pitanje tog miksa i mastera koji je napravljen u Zagrebu. Miru Vidoviću se zahvaljujem isto što nam izišao u susret i u tom svom kratkom vremenu što je bio u Hrvatskoj, inače živi u Americi, je uspio, evo, izmiksati taj naš album. I na tome mu hvala. A evo, kažem, zadovoljni smo jako i upravo kao što si rekao i sam, ostali smo dosljedni tom našem zvuku, našem izričaju, ali ovo je jedna, znači, totalno drugčija priča. I drago mi je da zapravo dodirnemo još više slušatelja. Na prvom albumu smo imali jednu obradu, pamtim samo Sretne dane. Od... I jedina na hrvatskom. Naravno. Tako je, jedina na hrvatskom i to je možda bila jedna kritika. Znači, ljudi su tražili i da budu pjesme na hrvatskom, a i da budu autorske. Evo sad, ovaj album je, znači, posložili smo tako da budu na hrvatskom pjesme, da budu, da dodirnemo ljude koji žive u Hrvatskoj, koji možda nisu toliko privučeni jazz glazbi, ali koji vole ove skladbe i nadam se da će im se naše obrade svidjeti. A evo, sljedeći album će vjerojatno biti autorski. To je upravo i moje sljedeće pitanje. Čini mi se, ispravi me ako griješim, što je vrlo moguće, puno obrada ima, naravno da su neke pjesme toliko krasne da im čovjek ne može odoljeti, no čini mi se da u smjeru jazz glazbe ima više obrada od nekakvog prosjeka, jer su tu neki standardi i pjesme koje su nezaobilazne. Je li teže napisati pjesmu za jazz podlogu od klasične? I ko će pisati pjesme? Pišeš li ti? Da, ja pišem pjesme, ne znam koliko je si ti ili Radio Kvirinus upoznati, znači na naš posljednji album smo izdali u suradnji sa jazz orkestrom Hrvatske radiotelevizije. Ono što samo znam, nemam. Evo, to ćemo drugi put donijeti. Dobro. Uglavnom, to su autorske moje skladbe koje je Joe, moj suprug, znači aranžirao za Big Band. Evo, i to je, mogu reći, jedan od naših najvećih ostvarenja. Znači, što se tiče zvuka, tog ogromnog zvuka i te ljepote zvuka koje Big Band Hrvatske radio televizije stvarno posjeduje. Ali evo, isto tako, to su, znači, jazz pjesme koje nisu toliko pristupačne, samim time što nisu i na hrvatskom. Tako da, sljedeći moj korak je da počnem pisati na hrvatskom, što mi nekako ne ide baš tako lako. tu je ona caka, kvakica u mom pitanju. To pretpostavljam da jest tako. Dakle, meni, a i čujem i mnogim mojim kolegicama i kolegama koje se bave pjevanjem, a i samim time i pisanjem, imamo taj problem što je nam je teško napisati da tako lijepo i tečno bude pjesma na hrvatskom kao što to zvuči na engleskom. E, to je to. Da. Ali evo, moram se pohvaliti. Naša draga Zdenka Kovačiček je poslušala moje skladbe koje još nisu objavljene, koje sam ja napravila i snimila onako u demo verziji još dok sam živjela u Njujorku. I zamolila me da napravim prepjeve, znači na hrvatski. I ja se stvarno bavim time i radim na tome punom snagom. I negdje sljedeće godine namjeravamo snimiti taj album, znači to će biti Zdenkin album mojih skladbi. Eto, morala sam se pohvaliti. Da, to spada u one glazbene ekskluzive koje sam spominjao na početku. Tebi sam spomenuo prije ovoga da će vrijeme proletiti. Čuli smo u špici, Gobac je rekao da je proletilo u hipu. Filip Dizdar je na kraju rekao da mu se čini, gledao je u sat jedno vrijeme, rekao pa meni se čini da je prošlo 5 minuta.
naših 5 minuta isteklo. Nisam ti rekao da nam sada nakon vica slijedi ljestvica 10 naj i da je Riječko veče, mislim, na 5. mjestu. Wow. I nećemo je slušati za kraj. Za kraj ćemo slušati, stavio sam Serenadu Opatiji, budući smo je dotaknuli. I za kraj, prije no što ti zahvalim, naravno što si došla ovdje nakon toliko godina, svježe, vruće, sredili neka spektakularna promocija, mala promocija? Evo ovako, već smo jednu zapravo promociju napravili u Rijeci u sklopu etnosmotre u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku i to je proteklo jako lijepo, na lijepoj bini sa lijepim razglasom. Međutim, pripremamo promociju albuma u Zagrebu i to 27. ovog mjeseca u Centru za kulturu Travno, gdje ćemo, evo, bez gostiju, ovako u kvartet formaciji, izvesti nekoliko skladbi, imamo većinu zapravo skladbi sa albuma, plus još poneki jazz standard. Pa evo, pozivam sve drage slušatelje u 19.30. To je bitan podatak. Evo ga. Dakle, ako se nađete u Zagrebu u ponedjeljak 27. ovog mjeseca u 19.30 u Travnom, jer slobodno navratite u jednoj jako lijepoj novoj dvorani, ćemo svirati i stvarno se nadam da ćete uživati, a albumi će biti na promotivnoj akciji. Čuli ste sve, Lela, hvala lijepo, to je za 10 dana točno. Pozdravi dečke i vjerujem da ćemo se sljedeći put vidjeti malo s manjim vremenskim odmakom. Pa ja se isto nadam, evo, stvarno je meni vrijeme proletilo, kao sve ono, mislim da imamo još jedno 15 minuta. Međutim, evo, jako puno ti hvala na pozivu, jako mi je bilo ugodno, no prekratko, moraš produžiti malo ove emisije. I pozdravljam sve slušatelje, lijepo je biti u mom rodnom gradu i nadam se da ćemo se imati prilike vidjeti i u Sisku na jednoj od promocija ovog albuma. Prekrasna kad ospane zora.